Emisije TV Lica kao sav normalan svet delom se čuvaju u arhivi Kinoteke. Veliki broj epizoda je na YouTube kanalu, ali baš sve, od početaka na trećem kanalu do danas, sačuvane su samo u našoj arhivi. Često pitate gde možete da vidite neku od emisija kojih se sećate ili gde možete da vidite kako je izgledao jedan dan sa TV Licem koje volite. Zato u letnjem serijalu podsjećamo na neke od emisija iz prvih 10 godina. U ovoj emisiji gledat ćete dve zvezde Stare Jugoslavije, Stevu Karapandžu snimljenog 2009. godine i Oliveru Katarinu iz 2007. Karapandža je tada živeo u Švajcarskoj, uživao u svom restoranu i brojao Mišelinove zvezdice, ali se rado sećao prvih TV show programa za kuvanje koje su počinjale uz njegovo čuveno Odlično je. Ima zvono. Kutkam. Dobar dan. Dobar dan. Gospodine Karapandža, tako je zadovoljstvo. Ako postoji ličnost iz JRT mreže koja se svi rado seća, onda ste to vi. Starih ekrana. Jel vam tako kažu? Gde ste TV Lice? Pa to je lijepo čuti, TV Lice. Meni je to već davno prošlo, pa sad sam malo iznenađen sa vašom posjetom, ali ja se rado sjećam tih starih dobrih vremena. Ja moram da vam kažem da se mnogi drugi ovi strani kuvari nisu primili na našoj televiziji, tako da kad daju domaćici kompliment, niko ne kaže, isti si Jamie Oliver, nego isti si Karapandža. A dobro, ja sam 20 godina radio tu emisiju i to je sigurno ostavilo traga kod mnogih generacija. Sa sve prstićem. Sve ovako. Pa li danas da obećamo gledateljkama da ćemo da damo i neki recept na kraju emisije? Pa dobro, nešto lagano ćemo smisliti da im poručimo. Od kad počinje da radi restoran danas ili imamo još vremena još da pričamo pre nego što gosti? Imamo vremena, mi radimo subotom od 5 i mislim da prvi gosti treba doći oko 6 sati. A ovo što se čuva već žamor, to nisu gosti? To je moja familija koja odmara, jer danas je dan kad se mi u stvari i sretnemo. Jer Lana preko tjedna radi, Mislav je kod svoje cure u Lucernu i onda je ovako jedini dan kad se malo, baš skoro subotom uvijek nađemo, ne ide posle podne. I koliko su vam deca? E pa sad ćete da vidite, Mislav ima, sljedeći tjedan ima 20 godina, a Lana ima 24 godine. U, najgore je prošlo. Je, imam sreću da su ostali u ovom svijetu, ja bih rekao, normalni, da su, vrlo sam zadovoljan i ponosan s njima. Ok, idemo sad u drugi dio restorana da vidite. Ajde, vodite, a u kuhinju ćemo zaviriti na kraju, jel? Kasnije, da. I ovdje imamo jednu prekrasnu terasu za koju me veže jedna priča. Vava je meni prognozirala, mi smo bili prijatelji, poznanici dobri. Imali ste sreće da vam predskaže šta će se desiti? Da, u jednom slučaju sam ja ostao bez posla u Curcahu gdje smo mi prije radili. To je jedno mjesto 20 km od ovuda, daleko. I ja sam onda pisao različite molbe da bi tražio radno mjesto, amo tamo. Dosta negativnih odgovora sam dobio jer sam imao 45 godina. Čujte, ko će vas zaposliti onda? Onda sam ja... Supruga veli, daj nazovi Vavu, jer ona je nama uvijek ovako meni, ja ne vjerujem u te, ali Vava je uvijek dala nekakve svoje priče, neke odgovore i ona meni veli, ti ćeš raditi veli na vodi. Imaćeš veli super restoran, poznat, šta ja znam, rekla da ću biti bogat i tak dalje, tu se prevarila. To baš nije tako, baš sam u loše vrijeme sada odabrao za to. I... Onda sam ja dobio, kažem, 10-ak negativnih odgovora za te moje molbe gdje sam pisao da bi tražio posao. Jer sam prekvalificiran ili sam prestar ili nisam švicarac, nego oni traže švicarce, tako razne. I nakon 3 mjeseca zove mene vlasnik ove kuće, moj prijatelj. Veli, Stevo, kupujemo jednu kuću, vrlo jeftino, veli, u njoj se nalazi jedan restoran. Doduše, 3 godine je zatvoren. Veli, ako imaš petlje, mi ćemo kupiti tu kuću samo pod uvjetom ako ti i Renata, moja supruga, taj restoran preuzmete. Ja velim, čuj, znate, ja sam imao jako mi teško bilo u tom Aravu ići svako jutro daleko voziti, jutro odem, navečer, kasno se vraćam. I ovo mi je bilo kao da konačno radim nešto za sebe. Na kraju da budem sa suprugom zajedno. I mi se odlučimo da to vidimo, isto popodne. I ja dođem ovdje. I gledajte, vi na ovoj terasi ispod je voda. I čak je vlasnik rekao da će još terasu produžiti Tako da umjesto, ne znam, 8 mjesta, sad imamo 24 mjesta na terasi i mi se nalazimo zaista na vodi. I mi smo 11 godina ovdje. Je li to divna priča jedna? Mislim da je vama potpuno pogodila. Vama je pogodila. Idemo da sednemo na vodu. Dobar dan. Evo, ovo je moja familija. Da predstavim moju suprugu, Renatu. Drago mi je. Tanja, drago mi je. Sin Mislav i moja kćer Lana. Kakva porodica. Upa, ovo je ugođaj, sedite na vodi direktno, lepo je Vava rekla. Čuli smo priču od vašeg supruga. Mene jako zanima da li, mama zna, da li ste vi svesni, pošto ste bili klinac, jel, kad ste otišli, kako je popularan vaš otac bio? Kad smo bili mali, sigurno nismo. Ne, jel da? Kad čovjek preliste iz tog vremena novine, onda vidi, na primjer, da kad su decu u osnovnoj školi pitali šta želite da budete, niko nije rekao kuvar, nego su klinci odgovarali Karapandža. Moj otac je... Mi smo imali gostionu u našem selu, to je malo selo kraj Karlovca. Deda je... Imali smo i pekaru. Deda je bio pekar. A između ostalog, oba dvojica su bili jako dobri mesari. Tako da je bilo 10-ak familija koji su jednostavno čekali da Vlado i moj Dujo, deda pokojni, jeli, da oni dođu njima urediti taj kobasice, ne znam, sve napraviti to cijelo mezgete, što kažu ovdje, mesariju. Tako da je to nekako u toj mojoj familiji, moje odrastanje na selu je bilo vezano uz tu struku. Praktično pekara, gostiona, pa onda to meso. I kad se odlučivalo šta bi ja bio, tata je koji je bio gostioničar, on je imao jake veze, naravno, u Karlovcu, u tom hotelskom, ugostiteljskom poduzeću. I oni su meni nekako jednostavno čak i ne nametnuli, ali je bio nekakav savjet, znaš, ti bi mogao biti kuhar. I ja sam to čak prihvatio. Ne znam, prihvatio sam jednostavno. I sjećam se, ja sam došao u jedan hotel, Central se zvao, to je bila, ja mislim, prva velika samoposluga u Staroj Jugoslaviji. To je bio red, kad je bio ručak, po 200 metara, ko zmija ovako vani, radnici, ljudi, različiti profesija, s onim tacnama, plastičnim, jeli, su čekali da li neko na pasulj, neko na gulaš, neko jelo. I to je radilo dan i noć. Spomenuo sam taj pasulj ili neko drugo jelo, neko varivo, to se kuhalo onim ogromnim kazanima. I ja, kak sam bio mali, da bi ga... A šegrti su to uvijek morali da peru, jeli. Ja sam morao uzeti neki sanduk da stavim ispod, da se popnem i da onda to operem. Kad sam navršio 18 godina, onda sam imao pak jednu ideju da moram hitno ići u vojsku. A ja sam tada sjećam da sam ja u vojsci pročitao jedan oglas da hotel Espanada traži nekoliko mladih kuhara. To je bilo 2 mjeseca prije nek sam ja trebao da odslužim taj vojni rok. I ja lijepo sjednem u 11 sati sam na vlak ili na autobus, imao sam neku šteđevinu koju sam kao vojnik uštedio i ja dođem u Zagrebu u Espanadu, tamo sjedi jedna gospođa Dragica, sjećam, mene gleda i ja velim, ja tražim posao. A ona veli, a šta ste vi po zanimanju? Ja velim, ja sam kuhar. A ona mene gleda i dalje veli i pita me, a kad možete vi raditi? Kad možete vi početi raditi? Ja velim, mogu odmah. Ja sam tada završio Espanadu, što je bio moj san. To je bio ko, ne znam, kako da vam to objasnim. Moja ljubav iz razmišljanja da radim u Espanadi. Jer tada sam ja čitao stalno je u Areni ondašnjoj. Bio je kuhar, jedan espanadski kuhar, Sorić se zvao, koji je stalno imao svoje recepte u jednoj. I ja sam to gutao, znate, meni to bilo, joj, da li ću ja biti taj Sorić jednog dana. I ja sam završio u Espanadi. I tu sam bio šef hladne kuhinje, da recimo 2-3 godine ili i tako. A ja sam opet imao već nekakva razmišljanja da sam prevazišao to što radim, da hoću još nešto dalje. I ja sam se u stvari odlučio da idem van negde. I onda sam ja otišao kod mog generalnog direktora, Branka Jakopovića, koji je najzaslužniji čovjek u mojoj cijeloj karijeri za mene. I ja mu velim, čujte, rekao, ja bi otišao. On veli, ne ideš ti nikuda. Ovako meni, veli, tamo nešto potpisio, pogledaj me gore, ne ideš ti nikuda. Veli, javi se ti sutra u kadrovsku službu. Veli, tebe čeka rješenje za šefa Kunje za Intercontinental. Čito, ja sam, što bi rekli ljudi, pao u nesvijest tog momenta, ne? Sa takvom jednom... Oni su to već prije spremili, tu kadrovsku nekakvu rošadu. I zaista ja drugi dan dođem i ta Dragica meni dade rješenje koje je već bilo za mene pripremljeno prije. Ti si, veli, određen za šefa Kuhinje i, veli, sad ideš, veli, najprije 3 mjeseca u Pariz, u Intercontinental, na jednu praksu. Tada je ta karijera počela. Znači, čovjek kad vas sluša, rekao bi, jao, potrebna je sreća za ovo. U stvari, za toga stoji trud, talent. Ja ću vam reći nešto isto. Ja sam imao petlje, na primjer, ja sam bio šef Kunje Intercontinentala. Dakle, to je bilo najjače radno mjesto od moje struke u Staroj Jugoslaviji. I onda su se nešto tamo počeli po hotelu, neki problemi, više partijski nego radni dešavati. I ja odlučim da ja idem malo u London. I ja sam nakon nekoliko vremena dobio mogućnost, odnosno radnu dozvolu, da radim u Savoju u Londonu, što je za mene bilo, dakle, Savoju u Londonu, pa to je Escoffier, najveći kuhar svih kuhara svijeta, utemeljio, je li tako? I ja idem u London, na godinu dana sam dobio da radim u Savoju. E, kod Londona ćemo da stanemo i sad bi u dobrom maniru dobrog TV voditelja što ste bili. Vi verovatno rekli sad će reklame, a ja ću da kažem sad će gosti jer sam videla Renatu kako otključava. Pa se selimo u kuhinju i nastavljamo priču o Londonu, karbonarama, Franku Sinatri i još mnogo čemu. Dobro, idemo. Vi meni pazite malo na ovaj špinat. Dobro. Malo papra stavite unutra, sam ja stavio soli. Pa da, ovi ni ne znaju da kojim kuva danas. Uvijek papar ide iz mlinčića, nikad ne onako ono... Jer ovdje on ima tek pravi svoj... Ne treba štejiti. Još, ha? Dobro. Ovo je moj mlinčić koga ja imam već jedno 20... Gde god idem po svijetu, uvijek sam nosio taj mlinčić. Jel mlinčić išao i u londonski Savoj? Je, uvijek, taj mlinčić je sa mnom, uvijek. Nisam ga tamo koristio jer sam ja bio u hladnoj kuhinji, tamo baš nisam trebao. Ali imao sam ga u svom alatu, svom koferu. Ali ima jedna divna priča kako ste skuvali i mislim da je to kad prođete kod svojih, kad kuvari ostali kažu to je savršeno, da ste napravili neke špagete zbog kojih ste dobili vino od 400 funti. E, to je jedna priča. U Savoju, ja sam bio u hladnoj kuhinji, to su sve Italijani bili. Vittorio Busato bio. I kuhari su uvijek jeli u Savoju petkom paštu. Ne znam, neka stara tradicija, kao od Engleza nije teško tradiciju pronaći u nekome. I uvijek špageti tamo. Ja je to loše napravio. Vene, Vittorio, mogu ja napraviti jedan put bolognese? Kako ne? I sad ja tamo imam naravno priliku da izaberem koje meso, jer je neki signor Barani mesar bio do nas odmah blizu. Ja izaberem to meso, izaberem dobro vino, sve što je trebao, konkase, onaj tomateno pire, onaj krafti, gusti, onako ne. I ja napravim taj bolognese, on poludi. I vidim ja Vittorio, uzem jednu posudu, uzme tog bolognese i ode on. I vrati se on za 10-ak minuta i nosi ovak, mislim, veli dugačke kecelje, do poda skoro ovak, nosi i veli, Stefano, vidi, veli, 400 funti ovo vino. Rekao, Vittorio, to ćemo danas mi piti, ne? On je taj bolognese odnio glavnom podrumaru, dakle vinski podrum, Italijanu, naravno, jer 70% Italijana je radilo u Savoju, drugo su svi bili drugi personal, druge nacije, i on je uvijek njemu dao bolognese, a ovo mu je dao da uzme koje god vino oči. To je vino bilo po 400 funti. I tako smo mi svaki petak pili najskuplja vina, a ja sam morao delati bolognese. A umjesto nas, 15 koliko nas je bilo u tom našem odjelu hladne kuhinje, svaki put su dolazili drugi, pa nas je na kraju bilo i po 50, pa sam tu ranglu morao ovako kuhati. Na kraju je i Frank Sinatra bio gost u hotelu i onda je glavni šef Trompetto, Trompetto smo ga mi zvali, je to čuo za te špagete i ja sam morao delati bolognese za Sinatra, on imao neki koncert u Londonu i tako je to meni ostalo kao jedan isto ovako, jedan zgodan štos, ne da sam kuhao za... za Sinatru špagete. Špagete, ala Steva. Ala Steva. Ok, to vi čujete, ja idem za to vrijeme napraviti takozvani umak od pive, tijesto od pive, da bi ovdje pekli ribu. To ću vam objasniti sve. Evo vidite sad ovdje u ovo tijesto gdje smo stavili samo ovako kao za palačinke, malo gušće, razredili sa pivom, samo dodamo topljenog putra i ovako malo to izmiješamo. I to je gotovo za ovaj egli. Ali mi u stvari nemamo nikakvu nacionalnu kuhinju. Sarma nije naša, musaka nije naša. Jugoslavija stara, ćemo ovako reći, je imala tu sreću ili nesreću da su mnogi osvajači po njoj prolazili, tutnjali i svi ostavljali svoje utjecaje. I imate i njemačke, germanske kuhinje, austro-ugarske kuhinje, imate mađarske kuhinje, imate orijentalne kuhinje, imate talijanske kuhinje. Pa to je stvari predivno. Ima takav utjecaj, tako bogatstvo tih stranih kuhinja. Ali nešto sa naših prostora, ja danas, pa i ćevapi, pa i sarma, rekli ste musaka, punjena paprika. Pa mene ljudi pitaju ovdje kao iz Zagreba, mlinci. Pa ja velim, pa čekajte, pa mlinci su registrirani u starom Egiptu. Prije 600 godina su registrirani, jer svi Arapi vam ono rade. Pa to su mlinci, koje se peku na užarenoj ploči ili na užarenoj glini, ne? Evo, a spominjete Jugoslaviju, jer imate žalu za tom zemljom koje više nema? Imam, ja to bez stida, srama, straha. Žao, ja sam imao prijatelje i u Sloveniji, i u Srbiji, Makedoniji, da ne kažem kuda, i na Kosovu, ne, to meni je žao što se ta divna zemlja raspala. Ajde, neka danas ćemo se barem, da ne kažem, ekonomski malo povezati, pa ljudi će se zbližiti s vremenom. Ja sam optimista, dotiče mnogi na Jadran. Nisam ja usamljen po tome. Mnogi ljudi tako misle, ja to imam, to je vječita ili evige tema i u restoranu. Znate, restoran je kod crkva, sve vam ljudi, tu se puno priča, ljudi se ispovijedaju, kažu svoje mišljenje. Ja mislim da ne moramo se, nismo se trebali posvaditi, ne, ali nismo se trebali niti na ovako jedan grubi način rastati. Vi imate ono što se zove mešovit braka, što je često na tim prostorima. Jesu najgore prošli ljudi koji su imali... Ja znam svakakvih sudbina. Međutim... Ne bojte se, ovo je sastavni dio kuhinje. Da se kod Kineza stalno bi bila ovako velika. Ovo je dobro za... To vole svi kamermani kad se puši, kad se... Ja to znam iz snimanja. Što znači televizijsko iskustvo od 20 godina. Da, kad gori sve, samo neka gori. Znate mnogo slučajeva takvih kao što je vaš mešoviti brak? Da, ja moram reći nešto. Moj brak je ostao još čvršći u stvari u ovoj situaciji. Mi smo se još više, da ne kažem, zbližili, ostali zajedno. Ali je teška odluka promeniti život i to što kažete u 40. krenuti od nule. Da, ja sam imao tu snagu i za mene to nije bilo teško. Tanjuri moraju biti vrući. Renate, vi kuvate uopšte u vašoj kući? Ne. Ne? Pa vi ste se stvarno dobro udali. To slušam 25 godina. Jel' tako? Stavit ćemo malo estragona ovdje. Evo da, to je od safrana sos koji ide uz egli. Ali ovo što vi sad radite u stvari pravo umeće. Znači radite težak zadatak da brzo bude gotova, da bude uspešna i da bude sve kako valja, a pritom pričate u kameru. Je li to iskustvo od prije 20 godina ili je istinita ona priča da je to talenat zbog koga su ostalih 11 kuvara koje je trebalo da učestvuju u malim tajnama, u ostalom zvalo se male tajne velikih majstora. Male tajne velikih, da, množini kao... Pa vjerovatno je, ja neću reći, oni su rekli, ajde ovaj mali najbolje govori, on ima dobru dikciju, ima čiste nokte, simpatične ruke kad to sve tamo radi, jeli, imate ljudi koji imaju masivne ruke, pa vjerojatno i to. Pa ja pokušavam da sve bude prirodno i u meni, i ja sam u naravi prirodan čovjek, nisam... Pa mene sad u stvari ne interesira, niti ja gledam u kameru, nego razgovaramo normalno, pa ako je to prirodno, ako je to i talent, onda je to jedno moje bogatstvo malo koje imam u sebi. Jeste tih 20 godina učili tekst na pamet? Pa jesmo, neke smo stvari trebali naučiti, ali uvijek nam je bilo ostavljeno da malo improviziramo, dodamo nešto, da komuniciramo, da se šalimo, da neki komentar dademo na, ne znam, da mlakar postavi neko pitanje, recimo sad, ne znam, o estragonu, pa kakva je to riba, je li riječna, je li morska, je li jezerska, je li danas je to moderno, je li to iz cuhta, dakle, je li iz kaveza, što bi se reklo, uzgojena, ili je iz divljih voda i tako. Uvijek ima drugo od sastavu živežnih namirnica, uvijek ima milion tema i milion pitanja zašto ovo je gastronomija, pa to mi je... To je to čudo danas. I pre nego što se pozdravimo, kad nekog pamtite samo kao junaka iz vašeg detinjstva pre crtenog filma, uvijek imate malu strepnju da li će biti iznevereno ono što je nostalgično sećanje. Mislim, podjednako zadovoljstvo ni trunka nečeg što je ostalo u sećanju kao divno i nezaboravno i deo detinjstva nije pokvaren ovim susretom. Hvala vam što tako mislite. I hvala vam što ste došli. Hvala vama. Prijatno. Prijatno vam želim. Pevačica koja je punila Olimpiju u Parizu zakazala je snimanje na Kalenićevoj pijaci gde je malo i zapevala, a potom sa puno srca pričala o životu koji je za knjigu. Meni je drago što ćemo danas uspeti da, kažem, kroz jedan dan pokažemo kako živite. Kostav normalan svet. Teško će se to pokazati. A jel teško, jel da? Teško. Nismo slučajno odabrali Kalenićevu pijacu za početak. Sve novine i medije su objavili kako vam se desila potpuno neverovatna stvar koja je demantovala priču o tome da mi živimo bedno i jedva čekamo da neko nekom nešto uzme. Da, kako smo pošteni u suštini. Je li tako? Jeste, evo sad ću da vas odvedem, ali ponedeljak, ja ne znam da li će biti nekoga. Hoćete da idemo tamo, da prođemo skroz je dole, da vidite te divne ljude s kojima sam se ja sprijateljila sada, koji su mi... pronašli novac koji sam zaboravila na tezgi i vratili su mi, razumete, na zaprepašćenje mnogih. Ali priča je tim neverovatnija, pošto je bilo mnogo novca. To je u vreme kada je vaš sin došao da vas poseti. Jeste, on mi je doneo pare i ja taman htela da stavim u banku, razumete, rekao usput nešto da kupim. Kad ono... Ja zaboravim, redovna pojava kod mene je da ja prvo platim i onda... zaboravim i da uzmem, razumete, ono što sam kupila. E, sad ćemo da vidimo da li je ova gospođa tu, ali ne verujem zato što je ponedelja. Kaže, kupovala je karfiol i mogao je karfiol da je košta čudna. Evo je moje srce. E, da vas poljubim, čekajte. A ja se bojim da niste danas došli. Jesam. Jao, kako ste mi? Evo, došla televizija. Drago mi je. Došla televizija malo. Evo, sad pričamo. Prvo mesto gde smo došli, došli smo ovde zbog vas. Hvala vam. Jeste. Pa tako čestita duša i tako veliko poštenje danas nije baš često. To bi bio najskuplji karfiol na svetu. To 1000 evra glavica karfiola. Jel da? Baš tako. Jeste. Kelj. Ja sam i zaboravila već. A jeste prepoznali o kome je reč? Jesam. Pa da, posle. Posle po onim dokumentima Olivera Katarina i to, znali smo posle koja je, znači do onda nismo znali. Ali Olivera Katarina bila poznata po tome što je uvek pevala tamo gde je ljudi pozovu. Ima nekih koji su mi govorili da ste pevali ne samo po domovima kulture i po mesnim zajednicama, nego da ste se slikali i pevali gde god vas pozovu. Jesam. Na, mislim, mestima gde su dobri ljudi. Jesam. Uvek sam pevala. Pevala sam i ovde jedne Nove godine na pijaci. Kako na pijaci? To je nešto najdivnije bilo. To je bila zima i sneg. Vatricu su upalili između tezgi i došli su trubači. To je bilo ono za Novu godinu. I onda sam ja lepo zapevala sa trubačima iz duše na pijaci ko velim, kad mi ne daju nigde, evo ovde ću ja svom narodu da pevam. I šta ste im pevali? Ala im je večeras po volji. Eto to. Kakav glas, nemam reći, dobili ste i aplauz na otvorenoj sceni. Eto tako. Mislim, evo ovo je publika. Pa jeste, ali taj glas je zarobljen. Treba neko da oslobodi taj glas. Ja se nadam da će se naći takvi ljudi koji će dozvoliti mojoj dragoj, voljenoj publici da me vidi i da me čuje. Pa shvatam da je došla neka nova moda, pa je moda, pronađete sponzora, pa onda sponzor organizuje koncert, pa tako dalje. Mislim da se ne snalazite baš u tim vodama najbolje. Ne, ne umem, dušo moja. Kako to umetnost i novac da ne idu zajedno? Pa nikad nije ni išlo, to nikad nije išlo, razumete? Talenat je jedno, a smisao za biznis, za organizaciju, to je isto poseban dar koji umetnicima nije dat ili je dat veoma retko. Meni nije dat. Ja se tu uopšte ne snalazim i eto, daj Bože, da sretnem neke ljude koji su u mogućnosti, a koji su ubeđeni u moj talenat i šta bi ja mogla danas da donesem na sceni, jer me toliko dugo nije bilo. Pa slušajte, pa kad sam zadivila njujoršku publiku u Guggenheimu, pa kad me izvela Vajakondijos u Sava centru, sada i napravilo se ono čudo. Kod nas je to dugo vremena... Živeli. Živeli, živeli. Živeli, dušo moja. U Srbiji izgleda najteže biti umetnik. Boga mi da vam kažem, jeste jako teško u Srbiji biti umetnik, zato što postoji neka, moram da kažem, neka zavist kod ovih činovnika. Znate, kojima nije dovoljno što imaju moć, što imaju vlast, što imaju novac, nego bi malo da uzmu od tog zlatnog praha koji imaju umetnici, razumete? Pa bi oni nekako da se stave u istu ravan sa umetnicima, ali to ipak Bog određuje. Znate, ko ima dara, ko nema. Još kada umetnici žive ko sav normalan svet. Apsolutno ko sav normalan svet. Idemo dalje u šetnju. Kad smo pričali priču o tome kako su vas pronašli da vam vrate novčanik, ono što je meni bilo u stvari najzanimljivije u smislu istraživačkom je to što je jedan od brojeva telefona koji je najteže našao organizator ove emisije bio vaš broj telefona. Stigli smo i do vaše krojačice, pošto munjevito menjate brojeve telefona, a kažu isto tako munjevito i stanove u kojima živite. Nažalost, da. Znate, mene je zadesilo ono što se drugima dešava u ranoj mladosti, da idu kod gazdarica, razumete, dok se ne srede, ne stabilizuju karijere i tako dalje. Meni se obrnula, kod mene obrnuto. Ja, znači, u ovim godinama doživljavam ono što se doživljava u mladosti, pa tako sad sam i ja videla šta to znači imati gazdarice, razumete, različite, naravno. Evo, ova gospođa kod koje sam sada, ona je nekako najnormalnija. Inače, moram reći, mnogi kod koji sam bila, to je užas jedan, razumete. Uzmu vam novac unapred i onda vam kažu, posle 5 meseci vam kažu, baš mi je žao, ali, znate, treba mi stan, a pare su potrošene, tako da ostanete i bez para i bez stana. I tako, od jednog stana do drugog, svašta sam ja doživela, znate. Ali ja se nadam da ću ja uskoro da izađem iz svega toga. Moj sin je rekao da će da mi on kupi stan. Pa to bi sad bilo lepo, zato što bi to bio način da se oduže za podršku za koju nisam baš sigurna da bi svi ljudi rekli je u redu, su vas odgovarali prijatelji kad je Mane rekao ajde prodaj stan da ja krenem. Ne, moji prijatelji su rekli ja sam luda, da to normalan čovjek ne bi uradio, znate, da u mojim godinama ostane bez stana. Međutim, Mane je otišao, nije znao nikoga, nije apsolutno nikog poznavao, govori engleski, nije govorio ni španski. I eto, danas, već 8 godina je on tamo, 8 godina, on je postao poznat kao slikar. Tamo u mnogim uglednim španskim kućama su njegova velika platna. Razumete, ima 2 kafića, jedan se zove Olivera, koji je izuzetno popularan. I ima mamine fotografije. I ima mamine velike fotografije i uopšte u mom znaku, onako to je on baš želeo, valjda da se na neki način i oduži, što je majka tako imala srca da, eto, ostane bez stana. I bio je potpuno opsednut samo da kako će onda vrati to meni. Kako će, rekao, nemoj dete uopšte, nije ni važno, ne moram ni da imam. Nije uopšte bitno. Bitno je da smo živi. Da vama dođe vaše dete. Da on meni dođe samo. A sad ću ja ići prvo kod njega pa ću da gledam ovo što sam ovde brbljala. A ovo gledat ćete emisiju na satelitu, odlično. Jeste, gledat ćemo zajedno tamo, verovatno u društvu. I tako, eto, baš će malo da gledaju naš Beograd. Popijemo kafu, idemo da slikamo Oliveru Katarinu u Beogradu. Da, da. Da sedem, ajde da sedem. Malo čas ste mi rekli kad smo sedeli i pričale na moju opasku da vi ne izgledate kao usamljena žena. Pa i nisam. Kaže da, sama ali ne usamljena. Sama ali ne usamljena, to je tačno, jeste. Zato što ja jesam sama, ja čak i sin mi je daleko i tako, ali vidite, ja nekako, ja uživam u životu. Ja uživam u ovom suncu, u ovom zelenilu. Ja volim život, takav kakav je. Drugi nemam, ja za drugi ne znam, razumete? I apsolutno polazim od toga da maksimalno treba svaki tren, koliko god je čoveku u mogućnosti, da svaki se tren iskoristi na radost. Eto, lepo je, zar nije lepo? Ptičice pevaju, penzioneri šetaju, zaborave koliko su im jako male penzije i moja je mala, ali nećemo o tome, nego ćemo o lepotama. Ne, mislim, kako neko nauči da živi takav jedan život kakvim živite sada, a da ima potpuno drugačiju prirodu, da po prirodi, kako sami kažete, s 11 godina već bude takva koketa da od strogog tate dobija grdnje zbog koketiranja. Da. Pa, ne znam da li je to koketiranje ili je to jedna burna priroda, burni temperament. Jako buran temperament koji, vidite, ja sam uspela da savladam. Uspela sam da ga savladam, uspela sam da decenijama radim na sebi i da svoju ličnost uzdižem. Mislim da je to dužnost svakog čoveka. Svaki čovek treba da izvuče maksimum od sebe. Znači, da se usavršava. Da ne dopusti sad, završio je neki fakultet, došao je do nekog nivoa i sad gotovo. Neki sada se smeju na to što, na primjer, jedna Tanja Bošković sada je upisala fakultet. Meni je to divno. Fakultet dramskih umetnosti koji ste vi upisali nije bio izbor koji bi vam preporučio vaš tata kapetan i mama domaćica s velikim... Što su želeli da budete? Uvek su ti naši roditelji, razumete, iz toga doba. Oni su uvek volili nešto konkretno, kao to je sigurno. Prava, ekonomija. Prava. Moj otac je hteo prava, jer to je kao možeš biti i sudija, i advokat, i novinar, i sve možeš biti sa pravima i tako dalje. I oni su mene na silu i upisali na ta prava. I ja sam prvo vreme slušala ta prava i to je, imalo je i tu zanimljivih stvari rimsko pravo i šta ja znam, imalo je tu zanimljivih, naravno, stvari, ali jako pravnik stvarno ili jako advokat, ne mogu to sebe da zamislim tako. Na jednoj divnoj klasti na kojoj su bili i Milena Dravić i Pera Kralj. Jeste, Duško Golubovski, Branka Zorić. Da, to je bila jedna vrlo uspešna klasa. Jeste, ja sam prva dobila stalni angažman u Narodnom pozorištu, razumete? Koštana. Koštana, čuvena Koštana, jeste, koja nije baš imala sreće. Jedan poznati pozorišni kritičar iz tog vremena napisao jednu užasnu kritiku kad je u pitanju gluma Oliverina. Užasna, znači milolika priučena balerina, tako je. Milolika priučena balerina. Pa šta je taj čovek zaslužio čime da se udate za njega posle takve kritike? Puko je šamar čim sam ga srela. Jel stvarno? Stvarno. Kaže legenda sad, jel već urbana beogradska, kako je ta cela priča bila iscenirana da bi on vas upoznao i da je došao u Narodno pozorište. Jeste, to kažu tako, jeste. I ja mislim da je to istina. Da su to sve drugi inscenirali, da smo mi bili ovako zgodan par za tako nešto da se pozorište van pozorišta događa i da ljudi uživaju u tome. I Vučo je stigao u Narodno pozorište? I Vučo je stigao i onda su mi rekli to je taj kritičar Vuk Vučo Strogi koji ti je napisao tako milolika priučena. On! Ja sam skočila kao tigrica, takvuša marčinu sam mu zviznula onako strašnu. Ju, Bože, gospode. Jesam rekla, vi kritičar, vi nemate pojma. I tako, iz jednog okršaja, žestokog, krenu da vrcaju neke čudne varnice. On je već u stvari bio zaljubljen u mene. Koliko je prošlo od šamara do venčanja? Pa šamar je pao negde oko ponoći, a venčanje je bilo sutra dan u 1 sat u podne. Jer nisam ni išla kući, nego smo išli u klub književnika, pa onda kod Vece Lukića i Lukićke supruge, njegove moje koleginice. Tu smo bili, Veca je bio upravnik drame i oni su pokupili dokumenta sve i odveli nas na venčanje. I venčava se mlada u crnom, pod uticajem Žilijet Greko i Sartra. Mi smo se, ja naročito sam se oblačila sve u crno, crne čarape, crno sve, crna kosa do ovde. Tako, mislim, egzistencijalistički. Crna mlada ide na venčanje i prvi put je mladoženja poljubi. Na moj užas, ko je ovaj pored mene, ko je ovaj što me poljubio? I ja, dok nije ništa bilo, to je ono tipično, kao dok se ništa nije desilo. Znači, pujpike ne važi kakav brak, to ja ošte nisam smatrala da je to brak, razumete? Čisto pozorište. Čisto pozorište. I što je tata rekao kad ste se vratili kući? Tata me dočekao, onako kako može Buda, jedan Vuk sa Dunava, kapetan broda, da kaže, obrukala si kuću Petrovića, išamarao me, mrš napolje. Ti nemaš više mesta u ovoj kući, istera me napolje. I vratite se mužu. I mlada dođe pred pozorište, to sve opisujem, kuku mene, nemam kud. Od Vuka sam pobegla, tata me neće da primi, gde ću ja sad? Ja sam tad jako mlada. I tu na uglu pozorišta, evo ga Vuk, mladoženja, juri mladu da ne pukne bruka, da ga je mlada ostavila. I počne da me nagovara da će to ipak sve uspeti, da on mene voli, a da ću ja njega zavoleti. I ja nemajući kud, ja se vratim, jadnica. Vratim se. Međutim, taj je brak kratko trajao. A koliko ste imali godina? Ja mislim da sam imala 21. Jako sam bila mlada. I tako. Ove još mnogi priče mogu da se pročitaju u knjizi koja se zove Aristokratska stopala. Ići ćemo u knjižaru Geca Kon malo da vidimo kako se prodaje knjiga i što ljudi kažu, ali tako ste otvorili srce i ispričali sve. Da. Da je to, je li bilo nekih kočnica? Recimo, meni su u intervjuima bili strašno zanimljivi delovi priča koje su priča o ljubavi, priča o tome kako ste uspeli da u jednom skladnom braku vi uništite jednog političara, a jedan političar vašu karijeru, kad je Miladin Šakić u pitanju. Pa dobro, nisam ja želela njega da uništim, ali taj odnos je takav bio, zato što drugovi nisu uopšte gledali sa simpatijama na brak političara i umetnice. To je bilo strašno, razumete, njemu su skretali pažnju, pretili mu da nikako se ne oženi sa mnom, da je to kraj njegove karijere i tako dalje. Međutim, to je zaista bila ljubav. To je bila ljubav i mi smo žrtvovani oboje. Evo me ovde. Evo tu. E, a meni se plakat strašno sviđa. Da. Pa eto. Taj plakat je nekada bio preplavio Japan. Aha. Na osnovu tog plakata ja sam angažovana da predstavljam Japan na Međunarodnom festivalu u Tokiju i čuveni kompozitor Dome Suzuki napravio je muziku za mene. Ja sam naravno to snimila ploču, tad se to govorilo ploča u Japanu. A eto sada imam zadovoljstvo da pevam jednog drugog Japanca u filmu, Umebajashija, koji je Oskarovac, koji se bavi pisanjem filmske muzike. Jako je poznat u svetu i cenjen i on je napisao muziku za ovaj film Charleston za ognjenku, gde ja igram jednu vrlo, vrlo zanimljivu ulogu. Uopšte, ova godina je stvarno meni divna. Dobra će biti. Dobra godina. Guggenheim, Film divan. Evo, knjiga ovde divno ide i to što je najvažnije, mladi je čitaju, što me posebno raduje. Drago mi je što je ovaj dan prošao ovako. Volela bih da ga završimo tako što ćete da mi potpišete knjigu. Vremena se menjaju, okolnosti u kojima živimo, ali gosti emisije TV Lica bez obzira na sve pokazuju da žive kao sav normalan svet.